prazno platno, koje nijanse da koristim. Započet ću proces bez da precizno znam kuda me vodi. Stavit ću prljavo bijelu kako bi dobila tu jednu toplinu, topla siva. Ostavljam ju da se posuši. Primjećujem vani je magla. U daljini oštri bridovi zgrada. Ali oni se polako gube, oštrina nestaje. Vizualiziram oblik koji će nastati na tom platnu. Osjećam određenu prolaznost, cvjetu. Zarobit ću tu prolaznost u toj toplo-sivoj, neka tamo i ostane.